Olá, eu sou o Rui Panha e bem-vindos à Bienal. Ove nedjelje poslijepodne u sunčanom predvorju dvorane Lisinski na otvorenju svjetskih dana nove glazbe. Okupili su se netom pristigli predstavnici sekcija Međunarodnog društva za suvremenu glazbu sa čak 6 kontinenta. Apart from the fun that we have, we work very hard in the General Assembly sessions and all things to do with ISCN. Osim starijih, na svjetskoj sceni već dobro poznatih skladatelja. Bilo je tu i izvrsnih predstavnika mlade generacije talentiranih skladatelja, a jedan od njih je i Rui Penha, portugalski skladatelj, čija je skladba bila prva na programu koncerta otvorenja. Specifically became a composer because I wanted to hear my own things, my own way of viewing music. I've been studying music my whole life and I simply fell in love with new music. Na ovome prvom koncertu u krcatoj maloj dvorani Lisinski za aktivnu ulogu izvođenja ovih itekako kompliciranih skladbi imali su zasigurno najbolji studenti udaraljki u Hrvatskoj, okupljeni u udaraljkaški ansambl Bing Bang. Pod vodstvom svog profesora i umjetničkog voditelja Igora Lešnika, ovi otkačeni mladi muzičari održali su već puno koncerata po čitavom svijetu, na kojima je uvijek bila prisutna upravo suvremena glazba, kakvu imamo prilike slušati na Bienalu. Mislim da se mi svakodnevno susrećemo sa suvremenom glazbom, jer su udaraljki instrumenti 20. i 21. stoljeća. Naravno da u cijelom tom velikom opusu udaraljkaškom ima nešto što podrazumijeva kao klasično, ali opet ne iz razdoblja klasike, nego 20. stoljeće. Ima nečega što je eksperimentalno, pa nešto poput bijenalskog programa, kako bi to već nazvali. Ali što se tiče udaraljkaške literature, mi se zapravo svakodnevno bavimo glazbom 20. i 21. stoljeća. Bienale pratim već, ne znam, od početka srednje škole, tako da zapravo nekako se na jedan način osjećam i doma već na Bienalu i mislim da bi studenti muzičke akademije trebali više pratiti ovo naše Bienale, jer sad svi nekako malo na jedan način zaziru od tog 20. stoljeća, ali ne bi trebalo biti tako. S ovim se slaže još jedan mladi glazbenik koji već duže niz godina glazbeno odrasta uz ovaj festival. Smatram da mladi glazbenici, prije svega, oni moraju biti tu na svakom koncertu i oni moraju početi razvijati svoje mišljenje o tome što im se sviđa, što ne. Ne bez ikakvog poznavanja te materije tvrditi da ta glazba sama po sebi ne valja, to što je moderna. Mi moramo stvarati publiku za modernu glazbu u Hrvatskoj koja, nažalost, nema toliko koliko bi mi htjeli. Gordan je u ponedjeljak nastupio u sklopu još jednog koncerta Svjetskih dana nove glazbe, koji je bio prava svečanost saksofona. Naime, nastupili su kvartet mladih saksofonista New Sax Kvartet, te poznati zagrebački kvartet saksofona. A na kraju su nam priuštili nesvakidašnju priliku čuti izvrsne izvedbe skladbi za 8 saksofona, koji su svojim zvukom zasigurno zaintrigirali i oduševili ne samo publiku koncerta, nego i sve posjetitelje u prostorima Muzeja Mimara. Kako bi poželio dobrodošlicu skladateljima iz cijeloga svijeta, ali i da vidi sada već dobre poznanike i kolege, predsjednik Josipović primio je na Pantovčaku glazbene predstavnike mnogobrojnih zemalja. Bio je to vjerojatno jedan od rijetkih posjeta predsjedniku na kojemu su se isključivo razmjenjivali CD-i, uspomene na prijašnje susrete i novosti iz svijeta glazbe, budući da je i sam Josipović donedavno zajedno s njima sudjelovao na ovim važnim glazbenim susretima. Mislim da je dobro i za Zagreb i za Hrvatsku da opet imamo svjetske dane glazbe, da je Bienale još jednom evo pokazao da je jedno od najvažnijih mjesta susretanja glazbenika, zapravo iz cijelog svijeta. Bilo kako bilo, unatoč političkim obvezama i nedostatku vremena, čini se da nam predsjedniku još uvijek ne nedostaje ideja, niti inspiracije. Dođe inspiracija, recimo, ako se sjetimo Messiaenovog kvarteta za kraj vremena, sad bi nam trebao jedan kvartet za kraj pregovora s Europskom unijom, po mogućnosti do lipnja. Na predsjednikovu operu ćemo sigurno još morati pričekati, no zato ne morate čekati na premijere novih opera mladih skladateljskih snaga. U sklopu muzičkog bijenala Zagreb ovih dana imate priliku pogledati operu u novome ruhu, pa čak i na novome mjestu.
Naime, ukoliko nemate priliku otići u HNK u Osijeku, Varaždinu, Rijeci, Splitu ili Zagrebu, možete pokupiti društvo i laganim korakom prema Tuškancu. Ondje će se ovih dana prikazivati izravni prijenosi opernih i baletnih premijera koje se izvode u sklopu ovog MVZ-a, u suradnji sa svim hrvatskim narodnim kazalištima u zemlji. Ovo je dobar prijedlog ne samo za one željne novog glazbenog programa, opere ili baleta, nego i za dio mlađih posjetitelja koji u kino dolaze drugim povodom. Povodom dejta. Povodom dejta. Kako napreduje dejt do sada? Sad ćemo vidjeti, tek je počeo. Nakon osječke operne premijere te odlične premijere baleta My Name is Nobody, koja će, nadamo se, vratiti više života u Varaždinsko kazalište, slijede još tri opere i jedan suvremeni balet. U svakom slučaju, ukoliko imate priliku, posjetite danas Riječko kazalište, gdje će se prikazati opera za velike i male, Šuma Striborova, svježe ostvarenje mladog skladatelja Ivana Josipa Skendera, za čiju je izvedbu kostime dizajnirao poznati dizajner Zigman, a odlično uvježbani ansambl spreman je za izlazak na kazališne daske. Ostalo programa na Bijenalu. Ne propustite danas u Mimari od 16 sati na koncertu Kamerate Garestin. Poslušajte kako to zvuči kada barokni ansambl izvodi suvremenu glazbu. Nakon čega slijedi mladi gudački kvartet, Song, uz električne gitare. Osim novih jazz skladbi koje će Big Band HRT-a večeras predstaviti, u Zagrebačkom plesnom centru pogledajte vizualno i glazbeno intrigantni performans u 22 sata. Sve o događanjima možete vidjeti i na službenom profilu MBZ-a na Facebooku, pratiti nas na Twitteru ili pročitati na festivalskom webu mbz.hr. Vidimo se na Bijenalu!